Nakon sinoćnjeg svečanog otvorenja u satirični igrokaz Kuda Lepoglavski pušlek, koncert tamburaških orkestara te zvukove roka i bras ansambla i u naredna 2 dana nastavlja se program zabavno-turističke manifestacije Lepoglavski dani. Manifestacija je organizirana ove godine po prvi puta s ciljem promoviranja i prezentiranja svih potencijala grada. Nastavljena je danas otvorenjem drugog međunarodnog sajma minerala i poludragokamenja te 8. sajmom turizma, enogastronomije i proizvoda starih zanata. Ima preko, evo vidite sami, jedno 50 izlagača na oba sajma. Popodne nam slijedi još i drugi sajam vina Zbregov za Lepoglavsko vinogorje ovdje. U parku iza Doma kulture imaju izvođači svoj dan, 55 godina od izvođača Lepoglava, preko 500 mladih iz Hrvatske došlo je pogledati i s njima zajedno proslaviti taj veseli jubilej. Oni organiziraju kreativne igronice za klince. Sve je besplatno, imate super ponudu na sajmu enogastronomije, možete ovdje kupiti neke stvari, od kolača do ostale hrane. Na sajmu minerala imamo izlagači iz Poljske, Češke, Njemačke, Austrije, Slovenije, Bosne, tako da možete pogledati, oni koji vole taj, ajmo reći, geološki dio prirode, mogu i kupiti gore te neke kristaliće koji ih interesiraju. Osim sajmova postavljenih u prostore zgrade Turističko-kulturno-informativnog centra, ulice grada Lepoglave oživjele su i zahvaljujući trgovima čipke, tradicionalnih obrta i zanata, starinskih jela i umjetnika, a svoj prostor dobila i suvenirnica na otvorenom te dječji park s igraonicama. Za sve posjetitelje gradom je vozio i turistički vlakić koji vam uz ostalo omogućava da razgledate i nalazište poludragokamena Ahata i ugaslog vulkana na Gaveznici, a svi željni adrenalina mogli su se okušati u paintballu i airsoftu. Prvi dojmovi su zaista izvrsni. Evo i sunce koje nam je slavnulo zaista grije cijelu Lepoglavu, a nadam se da će i cijela manifestacija Lepoglavski dani sa svim ovim sadržajima koje smo osmislili ugrijati srca svih naših građana grada Lepoglave i više sam nego siguran da će to biti za sve naše drage goste. Zaista htjeli smo ponuditi sve što možemo da predstavimo našu veoma bogatu povijesnu kulturnu tradiciju, prije svega i bogatu baštinu, a ono što želimo, a to je da ljudi koji će doći u grad Lepoglavu da će se zaista ugodno osjećati i da će imati što vidjeti i doživjeti. Sunčano i toplo vrijeme izmamilo je na ulice grada brojne Lepoglavčane, ali i posjetitelje koji su dane vikenda odlučili iskoristiti za upoznavanje brojnih sadržaja i pogodnosti grada koji nastoji svojim posebnostima, mogućnostima i potencijalima ostvariti mjesto kojemu pripada u turizmu Hrvatske, ali i šire. Po svim strateškim dokumentima koje grad Lepoglava ima, turizam ima bitnu odrednicu. I tu temeljimo da li će to biti kao jedan dodatni izvor prihoda našim građanima ili jedan osnovni izvor prihoda. Ali u svakom slučaju sve potencijale koje imamo, želimo da to bude jedan gospodarski tržišni segment, a turizam zaista ima potencijala u Lepoglavi. Tijekom poslijepodneva DVD Lepoglava organiziralo je vatrogasne igre za djecu, ali i pokaznu vježbu svojih članova. Na terasi restorana cijelodnevna je zagorska veselica, dok današnji program završava revijalnim festivalom zagorskih sastava pod nazivom Parada 12 veličanstvenih i nastupom Juspa Tria iz Zagreba. Lepoglavski dani nastavljaju se i sutra brojnim zabavnim programima, šarolikom ponudom i sadržajima za sve generacije, a završit će koncertom zabavne glazbe i izvlačenjem velike nagradne tombole.